Preosvećeni vladiko, časni oci, sveštenstvo i vjerni narode, neka je srećan ovaj sabor i skup, da nam mnoga ljeta slavimo u zdravlju, sreći i veselju. Ja vas pozdravljam u ime moje, u ime guslarskog društva Petar Perunović iz Bijelog Polja i svih srpskih guslara i udruženja srpskih guslara iz Crne Gore. Ja ću vam se obratiti sa jednom zdravicom, ali nećete mi zamjeriti što će morati čitati dok je pjevam, jer sinoć sam je napisao tačno u 12 sati. Živjeli vi. Ja pozdravljam
Ej,